Crnogorski bez predrasuda. Piši kao što voliš, a čitaj kako je napisano. Crnogorski bez predrasuda. Sjedite i sjetite se. Smiri se, ne šerpaj. Crnogorski bez predrasuda. Genitiv sa prijedlogom iz označava kretanje, odvajanje, poticanje iz unutrašnjosti drugog predmeta tipa izašli su iz skupštine. Genitiv sa prijedlogom iz može se odnositi i na vrijeme, kao na primjer priče iz davnina. To značenje postoji i u frazeologizovanim izrazima kao iz dana u dan, iz godine u godinu i sl. Genitiv sa prijedlogom iz može označavati i način i uzrok. Sve se promijenilo iz temelja. Neki su pošteni iz straha. Genitiv sa prijedlogom sa znači da kretanje ili druga aktivnost počinje sa gornje, površinske ili spoljašnje strane predmeta, kao na primjer posmatra nas sa balkona. U značenju mjesta sa ili iz kojeg počinje kretanje prijedlog sa alternira sa prijedlogom iz, pri čemu se sa upotrebljava kad se mjesto nalazi na višem nivou, na vodi, kada je riječ o ustanovi i sl. Na primjer, ona dolazi sa sela, ali iz grada. U takvim izrazima prijedlog sa ima značenje suprotno prijedlogu na ili u, na primjer, ići na posao, ići sa posla, ići u šumu, ići iz šume. Genitiv sa prijedlogom sa može označavati i vrijeme, na primjer, s proljeća, s jeseni. Genitiv se koristi i sa prijedlozima bez, osim i liše. Osnovno značenje genitiva sa prijedlogom bez je nepostajanje, odsutnost, lišenost čega. Na primjer, čovjek bez mane. Osnovno značenje genitiva sa prijedlozima osim i liše je izuzimanje. Na primjer, odriču se svega osim kuće. Uživam u svim sportovima liše boksa. Genitiv sa prijedlogom umjesto znači da se predmet nalazi na mjestu drugog predmeta ili uopšteno zamjenjivanje tipa tamo je umjesto njega išao brat. Genitiv se koristi sa još mnogo prijedloga, ispred, iza, izvan, unutar, iznad, ispod, više, niže, prije, uoči, poslije, nakon, za, tokom, krajem, usred, oko, blizu, kod, kraj, nadomak, nadohvat, mimo, duž, širom, preko, putem, pomoću, između i mnogim drugim. Crnogorski bez predrasuda. Genitiv sa prijedlogom iz označava kretanje, odvajanje, poticanje iz unutrašnjosti drugog predmeta, na primjer, izašli su iz skupštine, zvali su me prijatelji iz Bijelog polja, pucali su iz puške. Može se odnositi i na vrijeme, kao na primjer priče iz davnina, navika iz djetinjstva, greška iz mladosti. Genitiv sa prijedlogom iz može označavati način i uzrok. Sve se promijenilo iz temelja. Upinjao se iz petnih žila. Udarali su iz sve snage. Neki su pošteni iz straha. Uradio je to iz ljubavi. Rekao je to iz uvjerenja. Kada kretanje ili druga aktivnost počinje sa gornje, površinske ili spoljašnje strane predmeta, upotrebljava se genitiv sa prijedlogom sa. Na primjer, posmatra nas sa balkona, silazi sa broda, lišće pada sa stabala, juče su se vratili s mora. Osnovno značenje genitiva sa prijedlogom bez je nepostojanje, odsutnost, lišenost čega. Na primjer, čovjek bez mane, košulja bez rukava, učinili su to bez pitanja. Osnovno značenje genitiva sa prijedlozima osim i liše je izuzimanje. Na primjer, odriču se svega osim kuće. Uživam u svim sportovima liše boksa. Genitiv sa prijedlogom umjesto znači da se predmet nalazi na mjestu drugog predmeta ili uopšteno zamjenjivanje tipa tamo je umjesto njega išao brat. Umjesto odgovora postavio je pitanje i tako dalje. Genitiv se koristi sa još mnogo prijedloga, na primjer, okupili su se ispred zgrade, sakrio je nešto iza leđa, više kuće je napravljen bunar, niže sela su močvare, nastojali smo da dođemo još za dana. Crnogorski bez predrasuda.
Književnik i publicista Andrej Nikolaidis kaže da se čovjek kao subjekat i ličnost rađa tek u jeziku. Jezik je naš istinski zapičaj, ono u čemu se rađamo i ono u čemu ćemo umrijeti, bez obzira koliko država, kontinenata promijenili. Iz tog razloga nasilje nad jezikom je mnogo opasnije i mnogo brutalnije od bilo kakve vrste nasilja nad državom ili njenim simbolima, jer država napokon nije ništa drugo osim načina na koji organizujemo jednu zajednicu, društvene odnose i ekonomiju. Jezik je pak sami sušti način na koji je organizovan naš simbolički poredak, na koji je dakle organizovan naš subjekt. Potiranje jezika iz tog razloga za svakog čovjeka jeste najbrutalnije nasilje nad njegovom ličnošću. Što se tiče onih koji imaju problem sa imenom tog jezika, to je isto kao da dozvolite kao punoljetna osoba nekom drugom da vam daje ime. Što se tiče onih koji imaju problem sa time što se stide prirode toga jezika ili pak onih koji bi dozvolili da neko drugi nameće pravila o tome jeziku, tu se ne radi o ničem drugom nego o slabom i nikada dovoljno konstituisanom sudu. Crnogorski bez predrasuda. Piši kao što zboriš, a čitaj kako je napisano. Crnogorski bez predrasuda. Sjedite i šepite se. Smiri se, ne šerpaj. Crnogorski bez predrasuda.